Dragi prijatelji, javljam vam se iz Europskog parlamenta u Briselu. Vrlo sam sretan što sutra ću biti domaćin jednog velikog transatlantskog samita ovdje u parlamentu. Tema je sloboda govora. Nećemo govoriti o klimatskim promjenama, o zelenoj agendi, nego o temeljnoj slobodi svih ljudi, barem u demokracijama, a to je sloboda govora. Mnogi u ovom gradu ne vjeruju u ovu temeljnu slobodu, nego radije kontroliraju ili reguliraju javni prostor. Imamo jako puno cenzure na društvenim mrežama. To je neprihvatljivo. Govorit ćemo o tome i sretan sam što mogu najaviti glavnog govornika, mog prijatelja i novog izabranog predsjednika Čilea, Jose Antonio Cast. On će održati govor ovdje na summitu i putuje. Ovo mu je prva turneja po Europi nakon izbora u toj južnoj američkoj državi. Sve će biti dostupno na YouTube, tako da vas pozivam da nas pratite. Hvala.